Miljenko Prskao, naš domaćin, Ivan Pljesak za njega. Prijatelj ti ja. Ne može bez nas. Stani jedi. Tako. A vi tebi su okvirili, a meni nisu. Ovo će biti slika godina. Nemoj mi stomak snimati. Puno vam hvala. Jako sam sretan da sam s vama i u buduće ću biti. Hvala puno. Mogu ja uživati ovdje, ali da nije... Čekaj malo što je.
Većina, molim se, baba. Mati, znaš, njega ja vidim kad otvorio internetu da ga vidim. Ja sam tamo idemo sad dalje. Slikaj tu nisam. Ja ne mogu ovdje ostaviti ljudima što moram kriti, to je vino moji piti, ne mogu i neću ovdje ostaviti. Don Vinko će nam se obratiti s nekoliko riječi. Poštovani prijatelji, veseli me da smo večeras ovdje s vama, mi iz Solina, iz najstarijeg marijanskog svetišta u Hrvata, svetišta Gospe od Otoka, koje je podigla hrvatska kraljica Jelena u 10. stoljeću na mjestu gdje danas stoji crkva Gospe od Otoka. Dolazimo iz kolijevke nacionalne i vjerske grada Solina, koje je bilo i mjesto pokrštenja naših pređa Hrvata u 7. stoljeću kad su došli. Izuzetna nam je čast da smo večeras mogli biti s vama, Papa Bend zajedno sa mnom, gdje smo evo u Mainzu kod Frante Bilića gosti i sutra i sinoć. I drago nam je da smo sudjelovali na ovoj kulturnoj priredbi u organizaciji predstavništva Slobodne Dalmacije u Frankfurtu i zahvaljujem se na pozivu. Dopustite da posebno pozdravim večeras u sve vas nazočne hrvatsku veleposlanicu u Njemačkoj, generalnog konzula ovdje, te konzula koji su zajedno s nama večeras ovdje i sigurno da su dali svojom nazočnošću pečat ovoj manifestaciji, pa srdačan pozdrav iz naše domovine i svima vama nosimo lijepe pozdrave iz kraljevskog grada Solina, najljepšeg grada na svijetu, Splita, lijepe nam domovine Hrvatske. Ugodan ostatak, privremeni u inozemstvu, u Njemačkoj, vratite se u domovinu, bit će nam svima ljepše. Hvala lijepa. Hvala Don Vinku Sanaderu.